Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme vidi Isus silan svijet i sažali mu se jer bijahu kao ovce bez pastira, pa ih stane poučavati mnogo čemu. A u kasni već sat pristupe mučenici pa mu reknu: pusti ovo kraj i već je kasno. Otpusti ih da odu po okolnim zaseocima i selima i kupe sebi što za jelo. No on im odgovori: podajte im vi jesti. Kažu mu: da pođemo i kupimo za 200 denara kruha pa da im damo jesti. A on će im: koliko kruhova imate? Idite i vidite. Pošto izvidješe, kažu: pet i dvije ribe. I zapovjedi im da sve u skupinama posjedaju po zelenoj travi. I pružiše se po 100 i po 50 na svaku lijehu. On uze 5 kruhova i 2 ribe, pogleda u nebo, izreče blagoslov, pa razlomi kruhove i davaše učenicima da posluže ljude. Tako i 2 ribe razdijeli svima. I jeli su svi i nasitili se. I od ulomaka nakupiše 12 punih košara, a i od riba. A jelo je 5000 muškaraca. Isus u današnjem evanđelju hrani mnoštvo ljudi. Slika je to Euharistije u kojoj za hranu Krist daje samoga sebe. Isus na početku ovaj silan svijet vidi kao ovce bez pastira, što će reći vidi ih kao one koji lutaju, koji tragaju, ali nema nikoga da ih poduči, da ih ohrabri, da im bude pastir, vođa, onaj kome mogu vjerovati, onaj tko im može pružiti blagostanje, koji ih može nahraniti. Više od hrane koja tijelo održava u funkciji, narod traži onu hranu koja cijelo biće održava na životu. I narod vidi i osjeća da im tu hranu može dati osoba koju su već neko vrijeme slušali, koja je ozdravljala bolesne, opsjednute i sve koje su mu donosili. U Isusu narod vidi pravog pastira, onoga koji može povesti na zelene pašnjake, onoga pod čijom će vladavinom uvijek biti blagostanje i bogatstvo. Narod traži hranu, a učenici u strahu još uvijek u nevjerici da se u tom pustom kraju može nabaviti ili napraviti hrana za toliko mnoštvo, žele poslati narod da u obližnjim mjestima svatko sebi nešto nabavi za jelo. No Isus ne želi to. Isus ne želi da se narod rastavlja. On želi da svi oni budu jedno. Jer jedna ih je želja okupila, želja za Bogom i za njegovom riječju. I evo tu sada pred njima stoji Božja riječ. Slušaju ga i gledaju njegova djela. Kao jedno su oko njega jednoga. Stoga Isus i ne želi da se razilaze, nego jer su svi u jednoj želji okupljeni oko njega, želi ih ostaviti sabranima i želi da im učenici daju jesti. Šalje ih da izvide koliko hrane ima među narodom. Učenici donose sve što su našli i to sabiru u 5 kruhova i 2 ribe. Isus posjeda narod i kao pravi pastir, pošto izreče blagoslov, razlomi kruhove, dade učenicima, te su jeli svi i nasitili se. Nitko nije ostao gladan, čak je ostalo i viška. Ovo čudo hranjenja mnoštva u pustinji podsjeća nas na Euharistiju kojoj nas Isus svakodnevno hrani. U njoj primamo nebeski kruh njegova tijela kao hranu koja nas ostavlja sitima. Isus preko učenika dade narodu jesti. Oni su slika tolikih svećenika koji su kroz povijest u crkvi narodu Božijem davali jesti živu hranu, Kristovo tijelo. Tako učenici, odnosno svećenici, ne daju narodu jesti od sebe samih, nego im daju od onoga što im Isus dadne. Čudesno hranjenje nije izvedeno od strane učenika, nego od Isusa.
Tako se i čudesna pričest pod euharistijskom gozbom ne događa u ovisnosti o svećeniku, nego sam Bog hrani po svećenikovim rukama. Sam Bog nas je okupio u jednu zajednicu koja stupa kako bi konačno postali jedno tijelo. Pričest zapravo to i znači pričestiti, postati dio cjeline, pritjeloviti se, postati jedno. Čeznimo i mi za hranom koju nam daje Isus Krist. Tražimo ga u pismima i prepoznajimo ga u lomljenju kruha. Neka naša srca uvijek budu jedno, da poučeni Kristovom riječju budemo jedno tijelo, jedna crkva oko stola Gospodnjega.